Pozdrav ljudi, moje ime je Hamza, dobrodošli. Danas ću vam pokazati kako napraviti modernu kuću u Minecraftu. Samo da napravim novi svijet gdje ćemo praviti tu kuću. Napravit ćemo tu kuću. Samo trenutak. Evo ljudi, našao sam mjesto za pravljenje te moderne kuće. Ako prvo što mi treba jeste bijela vuna. A ovdje bijelo staklo. Tako. Što vam treba će vam i ovo. I treba će stepence, jer će imati 2 sprata. I vrata, naravno. Ko će mu vrata? Ovo, ne, potpuno obično. Ovdje ćemo staviti stepence da su ovdje. Ne blok, tako. I blokove ovih. Dobro. Šta vam prvo ovako staviti? Ovako. Ovdje i ovdje. Stavljate ovdje i ovo možete slušati. Ovdje je vrata. Znači nismo trebali da rušimo. Ovako. Uzimate ovo. I imate ovoga. Ovo tu on je kao prozor. Ogromni. Ovdje pravite još jedan veliki prozor. I ovdje treba da bude jedan kao balkon, a ja ovo će bude samo ovdje prozor, tu će biti balkon. Samo da znate, ako mi se svidi video, nek ostavi like i to. Ovako. Tu. I tu. Ovo rušimo. Opet ovdje jedan blok. Ne. Ovdje stavljate ovako kamene stupa. Tu malo više. Ovdje i napravite jednu. I ovdje ćete sad napraviti kao jednu kuhnju. Ovako. Ovdje. I ovdje napraviti kao jednu sobicu. Ovako sobu. Napravite ovako sobu. I ovdje će bude još jedan balkon. Ko ne zna. Ovdje će bude još jedan balkon. Ovako, tu. Nastavljamo. Idemo. Tu. Poslije ćemo napraviti ovako. Ovdje isto opet stavljate blok. Kameni. I ovo će biti, ako ne znate balkoni, ovako ćemo staklo stavljati. Sad ovako. Ovdje.
Ovdje će biti još jedan balkon. Da ćemo to da izgradimo na brzinu. I čak i poslije ćemo to da izgradimo. Ovdje ćemo isto kao spavaću sobu. Ovdje, samo što će onda bude malo više. Tako. Tu. Ajde, stavlja sam. Neka rupa. A drugi mogu da stavljaju pot jer ja ne znam kako se kome sedi pot. Ovdje će biti taj balkon. Jedan. I ovdje ćemo stavljati ovako, čak se nešto. Nastavljamo. I nastavljamo. Ovdje stavljamo kamen. Tako. Ovo. I ovo. Dalje, šta radimo? Sad ćemo staviti krov. Poslije ćemo i staklo. Sorry, pod, znam kako ću, pod neka od drveta, klasično. Ne od vune, pod vune nije baš. Nije tako dobro. Dalje. Dobro. Hajde. Opet. Hajde. Bum. I ovdje opet. I sad zatvaramo. Čekaj, sam pokrešio, ovdje treba još jedan prozor. Zaboravio sam malo. Zaboravio sam. Ljudi. Najbolje bi bilo da bude. Ne. Ovako. Bude ovako. Lepše izgleda. Ovdje ćemo. Okej. Idem da spavamo jer u noć ja i ne umem da radim. Tako. Idemo samo krov ovdje. I ovdje trebaju... Čekaj, gdje spava soba? Ovdje soba je ovdje. Tu krevet. Ovdje ćemo staviti kao, ne znam nije, kao neki regal. Čekaj. Ne, ovdje bude tu ima neki kauč. Ovako. Ovdje bude i vrat. Ovdje nešto. I ovdje da krevet. Tako. Dalje. Krov. Stavljamo ovdje. Tu. Stavljamo i baklje. I vam treba krov. Bum. Ovdje. I ovdje.
ovdje. Već izgleda kao neka kuća. Ovdje stavljamo staklo. Ako ne znate šta će mi ovo, koristimo ovo debelo staklo, šta će mi ovo tanko? Ovo tanko je za terasu, jer ko ne voli balkon, ili kako već govorim, već terasu. Ovako, tu. Dalje. Ovdje. Kada stavimo u staklu idemo pod, onda drugi sprat. Upravo moramo da uradimo kuću. Evo, napravili smo staklo. Sada naravno pravimo put. Prvo ćemo srušiti travu. Malo srušimo travu. Nešto mi je ovo kao... dobro. Idemo dalje. Greška. Idemo dalje. Načinjamo krevet. Idemo dalje. Izvinite što seckam video, dobro. A malo i bude kraći video. To je što dobro. I vidimo se dok ja napravim ovaj pot. I tamo ću na pot tamo. Evo, krenuli smo da snimamo. Idemo, I napravio sam pot ovdje. Vidite. Ako čujete nešto da lupa, to pored moje kuće neko pravi nešto, pa šta ćeš? Kuhnja, ovo radio smo na plan. Tu. I evo, krenuli smo opet da snimamo. I tu. Treba nam ovo. Neko oružnik. Možemo 2 česta staviti. Dalje. Idemo dalje, hajde. Evo pot. Vidite, bum. Evo, krećemo jedan tu. Mislim da i ovdje treba. Ovdje ćemo zagraditi. Ovdje. Čekaj, ovdje. I ovdje. Idemo da legnemo. Ko nam je najbolje. Izvinite što se ovo čulo. Ali to je pored kuće u pravom životu. Nešto prave i ja pojma nema šta to prave, ali nadam se da će to prestati. Napravili smo, uspjeli smo do ovdje. Tu. Pitanje kako balkon teče, kako da ovdje.
Ovdje ćemo napraviti postavljenu šapu. Šta je? Ljudi, mislim da bi ovo trebali da nastavimo u nekom drugom videu. Vidimo se u nekom sljedećem. Bye bye.